Dok svaki dan na tržište rada izlazi sve veći broj ekonomista, pravnika ili učitelja, tek se mali broj njih odluči za profesiju solo pjevanja. Jedan od njih je Matej Predojević-Petrić, 25-godišnji tenor Muzičke akademije u Puli, koji je svoj život odlučio posvetiti pjevanju i to profesionalnom. Zanimljivost je to da se ja vrlo malo zapravo bavim solo pjevanjem. Mislim, ljudi idu 10 godina u osnovnu i srednju glazbenu školu, pripremaju se 4-5 godina za akademiju, međutim ja sam 3,5 godine u solo pjevanju, kao baš u satovima solo pjevanja. Tako da jednostavno malo je to ubrzan proces, tako da nisam stigao na puno natjecanja u vezi tog pitanja. Ipak pod mentorskom palicom slavne Dunje Vejzović, Matej je u Zagrebu na HDGPP natjecanju u konkurenciji prve i druge godine Muzičke akademije u Hrvatskoj dobio drugu nagradu, kao i treću nagradu na međunarodnom pjevačkom natjecanju Lav Mirski u Osijeku, a jedna od njegovih većih ponosnih nagrada je uloga Danijela u Verdijevoj operi Sicilijanske večernje u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu. To je bila uloga koju sam dobio već na prvoj godini studija, tako da mi je dala daljnji poticaj za dalje, zbog toga što na prvoj godini studija dobiti ulogu studijsku u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu, to je, mislim, velika čast, bi rekao, i to mi je dalo daljnji poticaj za dalje. A nakon toga je došla Mele ide na ples, opera Giancarla Menotija, koja je došla u suradnji Male scene, kazalište Mala scena od poštovane gospođe Vitomira Lončar i Muzičke akademije u Zagrebu. Student Muzičke akademije uz pjevanje obvezno mora znati svirati i klavir, a Matej je ljubitelj i gitare. Što se tiče zaposlenja solo pjevača i njihove financijske situacije, pulski tenor kaže: Situacija je taka da nije najbolja trenutno u državi, ali da se može živjeti, može se. Sad naravno postoje ljudi koji rade i pjevaju u zboru, koji imaju sasvim pristojnu plaću, postoje solisti koji imaju još pristojniju plaću, ali da smo od nekakvih europskih standarda smanjeni, jesmo, ali u okviru standardnih plaća u Hrvatskoj su to sasvim pristojne plaće. Mogu reći da ako slučajno iskočiš srećom ili nekakvim talentom malo iznad, onda možeš jako, jako dobro živjeti od toga. Pjevanje zahtijeva mnogo odricanja, ali ako čovjek radi ono što voli, to je blagoslov i dar, zaključuje naš sugovornik. Pensiero